Kada krenemo, gorjeće nebo i zemlja. Poštovani slušatelji, riječi su to legendarnog Andrije Matijaša Pauka, koji je s tenkistima 4. gardijske brigade uz tenkiste varaždinskih Puma među prvima na današnji dan prije 29 godina ušao u oslobođeni Knin. Upravo te riječi zorno opisuju motivaciju hrvatskih vojnika koji su nakon 4 godine terora, ubojstava i pljačke srpskih pobunjenika krenuli u oslobađanje petine okupiranog teritorija Lijepe naše. Sjećanje na Oluju i emocije ne blijede ni nakon gotovo 30 godina. Prisjećamo se trenutaka prije 29 godina kada je prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, izdao zapovjed za oslobađanje ostatka okupirane Hrvatske i slom velikosrpske politike, terora i zločina koji su trajali pune 4 godine. Knin je danas, poštovani slušatelji, bio prepun emocija, a dio atmosfere i svega prenijet će nam naš dragi i poštovani radijski prijatelj profesor dr. Ante Nazor, inače ravnatelj Hrvatskog memorijalnog dokumentacijskog centra Domovinskog rata. Ante, poštovanje, dobar dan, dobro nam došli, sretan vam dan zahvalnosti, dan pobjede, dan hrvatskih branitelja i 29. obljetnica od vojno-redarstvene operacije Oluja. Dobar dan i vama i vašim slušateljicama i slušateljima, i također želim čestitati dan pobjede i domovinske zahvalnosti i dan branitelja. Gospodine Nazor, kako je bilo danas u Kraljevskom gradu? Kakvi su vaši dojmovi? Imali smo vas prigodu jutros i slušati i gledati u izravnom prijenosu iz Knina na 1. i 4. programu HRT-a. A evo, ono što ste vi rekli, sigurno bilo je emotivno. Nisam bio u samom gradu, s obzirom na to da sam bio na platovu na stadionu Podno Dinare, ali vjerujem da kao i svake godine da te emocije nisu izostale. Taj ponos koji imamo što smo uspjeli izboriti se, da imamo državu međunarodno priznatim granicama, uspjeli smo nametnuti mir. Sami ste rekli u uvodu, nakon 4 godine okupacije, nakon 4 godine terora, hrvatske snage, uvijek ću reći hrvatske snage, nije samo hrvatska vojska, nego i Hrvatsko vijeće obrane, uspjele su omogućiti Hrvatima i svim građanima Republike Hrvatske mir. To je najvažnija poruka kad govorimo o pobjedonosnoj operaciji Oluja, i naravno ona je bila preduvjet da se na sličan način riješi i okupacija dijela teritorija u Bosni i Hercegovini, jer znamo da nakon Olujem je završen rat u Hrvatskoj, ali još nije bio završen rat u Bosni i Hercegovini. Operacije Maestral i Južni potez i ona neuspjela operacija Una, i to trebamo primijetiti, omogućile su da dođe do Dejtonskog sporazuma i da prestane rat na prostoru Hrvatske i Bosne i Hercegovine. 5. kolovoza je svakako najveći dan hrvatske povijesti. Danas se prisjećamo hrabrosti naših hrvatskih branitelja. Nikada se ne smije zaboraviti njihova velika žrtva. Predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine dr. Dragan Čović bio je danas u Kninu u povodu Dana pobjede i domovinske zahvalnosti. Položio je vijence i zapalio svijeće za poginule hrvatske branitelje. On je pozvao i na očuvanje istine u Domovinskom ratu. Kako protiv laži i floskula srpskoga sveta na današnji dan, gospodine Nazor? Jednostavno, činjenicama, uopće mi je suvišno komentirati što smo sve čuli ovih dana od predsjednika Srbije Vučića do njihovih nekih historičara, predsjednika raznih udruženja i tako dalje. Mislim da upravo srpski dokumenti kojih je u posjedu naš Hrvatski memorijalno-dokumentacijski centar Domovinskog rata najbolje pokazuju što se dogodilo od 90. godine do 95. godine. Upravo ona obavještajna informacija 4. kolovoza 95. godine koja je s Knina upućena svim postrojbama vojske Srpske krajine, odnosno Srpske vojske krajine, upućena je u Banja Luku vojsci Republike Srpske i u Beograd, najbolje pokazuje što se dogodilo i koji su ciljevi bile operacije Oluja. Ono što nam podmeće, pa i ovo izvješće, odnosno proglas Srpskog nacionalnog vijeća u Hrvatskoj,
da je to neka ratna doktrina da se slavi, nije točno. Mi slavimo Oluju upravo zato što je nametnula mir, što je poništila zločine, odnosno poništila je zla okupacije koje su srpske snage počinjene 1991. godine. Nemojmo zaboraviti, u oči Oluje u Hrvatskoj je bilo 384.664 prognanih i izbjeglih osoba, od toga oko 190.000 već prognano 1991. godine i oni se nisu mogli vratiti svojim kućama upravo zbog isključive politike srbijanskog, odnosno vodstva pobunjenih Srba u Kninu koje je podržavalo srbijansko vodstvo. Prema tome, nažalost, vojna opcija nije imala alternativu upravo zbog isključive politike srpskog vodstva i ta mirna reintegracija koju su oni odbijali omogućena je upravo pobjedama hrvatskih snaga i tek nakon Bljeska i Oluje, tek nakon pobjeda hrvatskih snaga u BiH, preostali dio okupiranog područja Republike Hrvatske, Hrvatsko Podunavlje, vratit će se mirnim putem jer su bili svjesni da ako dođe do nove vojne operacije da će biti teško poraženi i u istočnoj Hrvatskoj. Profesore Nazor, kako budućim naraštajima prenositi istinu o Oluji? Evo, ovakvi datumi obilježavanja služe upravo da bi se upozorilo na činjenice, a ja ću upozoriti nisu samo laži srpskog sveta, nego nažalost mi imamo i dio muslimanskog vodstva koji negira notorne činjenice da je upravo Oluja omogućila da Bihać ne doživi istu sudbinu koju je doživjela Srebrenica. Ne znam iz kojeg razloga se te činjenice zanemaruju, prekrajaju upravo Splitski sporazum 22.7.1995. godine pokazuje i zamolba muslimanskog vodstva da se pomogne, posebice da se ne dopusti pad Bihaća, pokazuju da su hrvatske snage, da je Hrvatska i da su Hrvati bili taj čimbenik koji je omogućio slobodu i Bosni i Hercegovini, koji je prije svega bio presudan u obrani Bosne i Hercegovine od velikosrpske agresije. Hrvati su omogućili u pravnom smislu da rezultati referenduma za BiH budu pozitivni. Jednostavno mi nije jasno čemu te laži i zašto se to izbjegava kad je sve jasno. Prema tome, našoj djeci treba prezentirati samo činjenice, ne bježati i od našeg suočavanja s nekim negativnim, ja bih rekao, incidentima koji su se dogodili, nažalost, i u Oluji, ali uspoređivati to i raditi od toga Srebrenicu, to je nedopustivo, to nije primjereno. Obrazovni sustav u našim školama mora i on je, ja vjerujem, sada s ovim novim kurikulom dovoljno dobar da bi školarcima na jedan primjeren način objasnio što se događalo 90. godina na području ne samo Republike Hrvatske, nego i Bosne i Hercegovine. I za sam kraj razgovora, profesore Nazor, koje su ključne poruke iz Knina koje su danas odjeknule? Pa, ono što bi uvijek trebali naglašavati, mi smo 1991. godine bili u iznimno teškoj situaciji. To je jedno zajedništvo Hrvata iz Hrvatske, Hrvata iz Bosne i Hercegovine koji su tamo autohtoni konstitutivan narod i naravno zajedništvo sa iseljeništvom omogućilo je obranu, a ja bih rekao i pobjedu Hrvatske. Hrvatska je, vjerujem, postigla sve svoje strateške ciljeve, znači imamo samostalnu državu u međunarodno priznatim granicama, ušli smo u euroatlantske asocijacije, članica smo NATO saveza i vjerujem da smo dovoljno samosvjesni da možemo nastaviti izgrađivati i gospodarsku budućnost, ali i da smo svjesni koji su naši prostori, da smo svjesni na koji način te prostore možemo obraniti i vjerujemo da će naši mladi nastaviti ono što su sanjali naši očevi, a ono što je naša generacija ostvarila upravo u Domovinskom ratu i u ovoj pobjedonosnoj operaciji Oluja. Doktore Nazor, od srca vam hvala na gostovanju u našem programu. Pozdrav svim Hrvatima u domovini i iseljeništvu. Hvala vama na pozivu i još jednom pozdrav svim vašim slušateljicama i slušateljima na jedan ovako važan povijesni dan za Republiku Hrvatsku i sve Hrvate.
Živjela nam jedina Hrvatska. Živjela.